Poštovane dame i gospodo, na prvom mjestu želim pozdraviti sve u ime ministrice obrazovanja, znanosti, kulture i života Županije Zapadne Hercegovačke, gospođe Ružice Mikulić i u svoje osobno ime. Za one koji me ne poznaju, ja sam Viktorija Bošnjak i radim u Ministarstvu obrazovanja na mjestu stručnog savjetnika za srednje školstvo. Kada govorimo konkretno o ovom projektu, o projektu integracije poduzetničke ključne kompetencije u školsko učenje, sve je počelo tako što sam imenovana kao član radne grupe ispred Ministarstva obrazovanja Županije Zapadno-Hercegovačke. U samom početku projekta ni meni samoj nije bio jasan smisao i cilj ovog projekta. Postavilo se pitanje, osobito ja kao nastavnik ekonomske skupine predmeta, što će poduzetništvo u osnovnoj školi? Zašto to treba djeci u osnovnoj školi? Jer sam gledala poduzetništvo iz nekog drugog kuta, iz kuta nastavnika koji predaje to kao predmet. Međutim, već na prvom sastanku radne grupe moram reći da sam bila oduševljena cijelom idejom projekta. Spoznala sam značaj i ideju projekta i koristi koje taj cjelokupni projekt može donijeti konkretno. Ne mogu na prvom mjestu reći Španjeć, uvijek moram reći djecu u učionici. Ono što je veoma bitno jeste da sam možda malo i razočarana došla za tog prvog sastanka iz razloga što sam uvidjela jedan problem. Jednu mogućnost koja mogla biti problem. Naime, ja sam bila jedini član ispred Ministarstva obrazovanja, a svi ostali članovi radne grupe su bili savjetnici iz Zavoda za školstvo. Naša županija je odmah u startu, znači same implementacije projekta, imala veliki nedostatak, a to je da još nije bio formiran, odnosno organiziran Zavod za školstvo. U Zavod za školstvo je puno lakše, s obzirom na njihove nadležnosti i opis posla koje obavljaju savjetnici, implementirati i iskoristiti sve korisne mogućnosti koje nudi ovaj projekt. Međutim, uz svesrednu podršku i razumijevanje naše ministrice i uz aktivno djelovanje djelatnika iz ministarstva, mi smo odlučili da cijelu tu priču prebacimo na konkretne škole. Tako da smo organizirali radne sastanke u osnovnoj školi i to u drugoj osnovnoj školi Ruđera Boškovića u Širokom Brijegu i srednjoj strukovnoj školi u Posušju. U tim dvodnevnim radnim sastancima, obukama, značajnu potporu i osnovac nam je davala Agencija za predškolsko osnovno i srednje obrazovanje i jednako tako osnovne škole Ruđera Boškovića iz Gruda i gimnazije Posušje, koje su prethodno imali određene iskustva u razvijenju poduzetničke kompetencije. Mislili smo da ćemo imati manje poteškoća uvjeravajući učitelje, nastavnike, objašnjavajući što je to poduzetništvo, što je poduzetnička kompetencija, da to nije predmetna nastava, da to nije prebacivanje određenih predmeta koje pripadaju ekonomiji i trgovini u osnovnu školu i sl. Međutim, strašno smo se iznenadili rezultata koje smo dobili tijekom i nakon te dvodnevne obuke. Nastavnici, učitelji u osnovnim školama, su objeručke prihvatili cijelu ideju projekta. Osnovne i srednje škole, sad govorim trenutno o osnovnoj, drugoj osnovnoj u Širokom i srednjoj strukovnoj Posušju, tijekom ta dva dana kao da su se pomladile, kao da su dobile neku potpuno novu motivaciju, bili su svi fascinirani, znači, samom idejom o tome što projekt nudi, što se sve može iskoristiti, što se može izvući iz projekta. Upravo cijeli ovaj projekt je davao ono što sam ja jutros primijetila ovdje kada sam došla kod vas i na čemu vam strašno osobno zavidim. A to je sva vaša kreativnost, fleksibilnost, sigurnost u sebe, usmjerenost ka radu, ono što je, možemo reći, većini nas koji smo odrasli, već smo na tržištu rada potpuno nepoznati, odnosno zaboravili smo na to. Učitelji i nastavnici su prihvatili instrumente, programe, smjernice, sve ono što je proizašlo iz samog projekta i onda smo radili na tome da osmislimo program na koji način, kako, kada, kojim sredstvima, što je to što je nama potrebno da mi svu tu priču iz projekta prenesemo u naše osnovne i srednje škole. Pa tako su nastavnici sami iz
izrađivao taj program integracije poduzetničke ključne kompetencije u školsko učenje. Sami su osmislili način da se organiziraju razvojni timovi u školama, razvojni timovi koji će pratiti, znači planirati unaprijed svoje aktivnosti, razvojni timovi koji će umrežavati škole i ono što je veoma bitno, došli su do određenih zaključaka, a to je da škola odgojno-obrazovna ustanova koja u potpunosti treba biti okrenuta lokalnoj zajednici. Ono što nije proizašlo iz samog projekta, a što su predložili naši učitelji i nastavnici, je bila činjenica da cijela ova priča o poduzetničkoj ključnoj kompetenciji se treba okrenuti prema predškolskim ustanovama. Znači, od samog najranije odgoja i obrazovanja djece u odgojno-obrazovnim institucijama. Tako da, počelo se razgovarati o programu implementacije poduzetničke ključne kompetencije u predškolske ustanove, osnovne škole i srednje škole u našoj županiji. Kroz projekt je bilo rečeno značaj da se poduzetnička ključna kompetencija uključiti u predmetnu nastavu, odnosno u osnovne škole za uzrast djeteta od 6. do 9. razreda osnovne škole. Međutim, naši učitelji su uspjeli poduzetničku ključnu kompetenciju u veoma kratkom vremenu implementirati u razrednoj nastavi, znači od 1. do 5. razreda osnovne škole i mogu reći znatno uspješno, sa znatnim pomacima u nastavi, sa novim pristupima nastavnim sadržajima, sa novim pristupima nastavnim planovima i programima i sa puno, puno kvalitetnijim i boljim rezultatima. Nadam se da sam uspjela barem u jednoj mjeri približiti našu aktivnost u cijelom projektu, a osjećam se dužno da trebam reći i ono što je to zapravo svrha i cilj cijelog ovog projekta u našoj županiji. Pa tako na jednom od sastanaka savjetnik kolega je rekao ne slažem se, škola nije priprava za život, škola je život. I mislim da je upravo to ono što treba biti cilj, svrha ovog projekta, ali ne samo projekta dok on traje, već cilj i svrha svi u nas koji smo unutar obrazovnog sustava, ali i izvan njega. Odgojno-obrazovni sustav županije Zapadna Hercegovačka moraju imati za cilj aktivnu, kompetentnu, poduzetnu osobu. Od najranijeg razvoja djeteta do završetka srednje škole ili visokoškolske ustanove. U kojem smislu aktivnu? Osobu koja će već kroz odgojno-obrazovne institucije biti otvorena prema lokalnoj zajednici. Kažem otvorena u smislu da više škola ne treba govoriti, dođite, otvorili smo vrata, gledajte šta mi radimo, gledajte kako uspijevamo, ne. Mi smo ti koji moramo izaći prema lokalnoj zajednici. Mi moramo od lokalne zajednice zahtijevati da prepoznaju naš rad, da vide naš rad, da cijene naš rad, ali isto tako od nas s druge strane se očekuje i naša obveza, a to je doprinos koji ćemo mi dati lokalnoj zajednici. Što znači aktivan, kompetentan učenik? Odnosno, što znači aktivna, kompetentna osoba na kraju krajeva? To je osoba koja zna i svjesna je onoga što poznaje, što zna. Jednako tako je svjesna je svih svojih nedostataka i znanja koja ne posjeduje. Ali je kompetentna u tom smislu što će biti aktivna i naći će put, odnosno naći će informaciju koja joj je potrebna. Osoba koja zna informacije i znanje koje posjeduje primijeniti konkretno, recimo donijeti odluku, argumentirano obrazložiti svoju odluku, kritički se osvrnuti na svoju odluku, a u isto vrijeme zna pretpostaviti posljedice koje će izazvati njezina odluka i biti spremna odgovarati za te posljedice. Mi svi znamo kako danas užurbano se razvija tržište rada. Da one osobe koje su ostale pasivne i osobe koje očekuju da se integriraju tek nakon srednje škole ili završene visoke škole u društvo, da su osobe koje ostaju kasnije pasivne jer se ne mogu ovako uklopiti u tako dinamično društvo. Mi smo ti koji moramo učenicima prenijeti znanje, moramo ih usmjeravati da steknu vještinu i moramo kod učenika graditi stav da oni moraju, znači sami, donositi svoje vlastite zaključke.
moraju djelovati po svom vlastitom nahođenju. I mislim da upravo smisao cijelog odgojno obrazovnog rada jeste da imamo aktivne, kompetentne, poduzetne učenike. Učenike koji će danas sutra biti prepoznati na tržištu rada. Učenike koji se školovali recimo u srednjim školama za određena zanimanja, koja nakon završenog zanimanja nisu možda u tom trenutku potrebna tržištu rada, ali koji će znati prepoznati priliku, donijeti odluku, odgovorno nositi svoju odluku i koji će biti spremni cijeli život učiti, cijeli život se prilagođavati. I tek onda možemo govoriti o kvalitetnijem društvu i kvalitetnijem odgojno-obrazovnom sustavu. Kada postignemo da se odmaknemo od nastavnih sadržaja, da nam nastavni sadržaj ne bude primarni cilj dolaska na posao, sada govorimo o učiteljima ili nastavnicima, ili da nam ne bude samo odrađeni posao, primarni dolazak na posao, primarni cilj dolaska na posao. I da se okrenemo, znači, ishodima, odnosno onome što želimo danas postići konkretno s učenikom. I još jedna bitna stvar koju moramo naglasiti u cijelom odgojno-obrazovnom procesu, odnosno u samom tom razvojnoj etapi djeteta, znači od najranije dobi, od predškolskih ustanova, kroz osnovne, srednje škole, visokoškolske ustanove, jeste da prepustimo učenika da sam traži svoj vlastiti put. Učenik sam traži put, znači traži način kako će doći do određenog znanja i informacije. Izgrađuje stav, odnosno bira koje informacije i koja znanja su njemu u tom trenutku potrebna i uči kako da ono što zna da primijeni. A mi, učitelji, odnosno nastavnici, smo tu da ga usmjeravamo. Isključivo da ga usmjeravamo. Ja se nadam da sam uspjela barem malo približiti naše učešće u ovom cijelom projektu. Daljnje aktivnosti su planirane na ovom projektu. Projekt sa završetkom projektnog ciklusa u našoj županiji ne završava. Radimo zajedno sa učiteljima i nastavnicima na izgradnji programa implementacije poduzetničke ključne kompetencije u školsko učenje. I mislim da, kao što je rekao gospodin Boris malo prije, da je bitno da znamo da je ovo početak. Jer je uvijek bitno krenuti od početka. Gradit ćemo temelje, pa se nadam da ćemo uspjeti. Hvala vam.